Kad pričamo o hrvatskom pravosuđu, tu sad možemo uzeti zdravstvenu terminologiju. Operacije navodno uspijevaju po pričama Andreja Plenkovića i HDZ-a, a pacijent na kraju dana umre. Puna su nam usta da je naše pravosuđe neovisno, da se puno napravilo na profesionalizaciji, da vlada ulaže i strašna sredstva i strašan napor, da to sve skupa ide naprijed, a onda kad to mjeri Europska komisija vidimo da idemo iz gorega na gore, vidimo da je takvo stanje i u percepciji građana, ali ono što je najtragičnije vidimo da je i takvo stanje u sustavu. Imamo hrpu praznih sistematiziranih mjesta, masa ljudi odlazi, nitko nov više ne želi ući u taj sustav. U konačnici, ne podcjenjujući ničije godine, mi imamo 4 kandidata za šefa DORH-a koji su sva četvorica 60+. Ne podcjenjujem godine, ali da li baš nitko 30-40 u sustavu ne postoji tko bi imao ambiciju preuzeti državno odvjetništvo. Plus toga nam se dodaje to da za šefa, šeficu USKOK-a nismo imali niti jednog kandidata. To je samo još jedan pokazatelj da ovaj sustav HDZ-u i Andreju Plenkoviću više ne vjeruje. Za ovaj proces za koji me pitate, on je slika i prilika hrvatskog pravosuđa. Razvukli smo to 15 godina, kad više nitko ne zna šta je prije 15 godina se dogodilo i zašto su ljudi bili uhićeni. Bili su očito pravi ljudi sa pravom članskom iskaznicom i sad smo došli u neke godine, nažalost očito i bolesti, preinačili to u uvjetnu kaznu, treslo se brda, rodio se miš, HDZ-ovci su na slobodi. Strašno, strašna poruka svima onima koji nevini ili opravdano 20 godina čekaju rješenje svojih sporova, a ne dobivaju. I mislim da je ovo samo još jedan pokazatelj koliko imamo kliku unutar pravosudnog sustava koja je snažno politički obojena. Veze, Turudić, HDZ, Plenković, Herman, Zagrebački, HDZ, ostavimo javnosti, nek sama donese svoje zaključke. U svijetu ste sazvali saborski odbor za pravosuđe, saslušat ćete sve kandidate. Što očekujete od njihovih iskaza, kako ćete se skupo u svijetu izgledati? Pa od svih kandidata očekujemo da daju odgovore saborskim zastupnicima, jer se očekuje navodno u ovoj polufarsi da saborski zastupnici nešto jako važno odluče. Mi sad imamo model gdje se igramo velike demokracije, saborski odbor će nešto odlučivati, a kad izanaliziraš kako proces ide, bit će one na koje pokaže Andrej Plenković. To su fakti. Samo nemamo dovoljno političke hrabrosti unutar HDZ-a da velimo mi ćemo to raditi kao Poljaci i Kaczynski i bit će ono kako mi kažemo. Nego zadovoljavamo neku formu da bi pred Briselom ispali malo svjetliji nego što jesmo. Ali sigurno je da od pojedinih kandidata očekujemo da razjasne neke stvari u svojim dosadašnjim karijerima, ali i da poboldaju svoje programe. Ono što su svi zajedno napisali u svojim programima neću docirati, ima puno stručne terminologije, ali je vrlo tanašno i vrlo demotivirajuće od ljudi koji pretendiraju da postanu možda i najvažnija pravosudna represivna funkcija u državi. Neki od kolega saborskih zastupnika koji se slažu s vama da je u pitanju farsa i da je u pitanju igranja demokracije, su čak imali ideje da, na primjer, vi kao predsjednik odbora do maksimuma rastegnete sazivanje te sjednice odbora, doslovno dok vas predsjednik Sabora ne zapravo prisili da je sazovete. Zašto ste se vi odlučili to napraviti? Pa zato jer postoje jasna propisana zakonska procedura. I ako ćemo kao oporba spasti na to, onda smo stvarno svi zajedno dotakli dno. Na nama je, ulazimo u predizborno vrijeme, da izađemo sa svojim programima, sa svojim radom, sa svojom energijom, a da tu galamimo, kričimo, skačemo do plafona i lovimo nešto malo medijskog prostora, to nije ozbiljna politika i mislim da to neće popraviti stanje niti u pravosuđu, niti će naši penzioneri i radnici od sutra zbog toga živjeti bolje.